Ozračje na pučkoj misiji u Franjevačkom samostanu u Kraljevoj Sutjesci zadnje nedjelje srpnja 2006. godine nije uobičajeno. Iz Švicarske se prvi put nakon rata u svoje rodno mjesto vratio Anto Andrić sa suprugom, kako bi upravo u crkvi, gdje je njegova obitelj stoljećima primala svete sakramente, i on krstio svoje sinove. Andrići su, kao i većina od 10.000 sutjeških Hrvata katolika, zbog ratnih razaranja bili prisiljeni napustiti svoje domove. Rasuli su se diljem svijeta, a u gotovo 7 stoljeća staroj župi od predratnih 13.000 katolika danas je ostalo jedva 1.000, uglavnom starijih ljudi. Kraljeva Sutjeska samo je jedan od mogućih primjera egzodusa Hrvata katolika iz Bosne i Hercegovine. Najstariji stanovnici ove države, ostavljeni na milost i nemilost u političkom trgovanju, prisiljeni su iseliti iz domovine u kojoj su živjeli njihovi preci 13 stoljeća. Reci vojska, ja reci. Gađat ću prvu zgradu. Sve je počelo ratom za kojeg ni banjalučki biskup Franjo Komarica nije mogao vjerovati da će se dogoditi. Dok je još bio u Hrvatskoj rat, mi smo ovdje strašno zbunjeni, jer gori nam u susjedstvu kuća i mi smo bojali se da će doći ovam. Mi smo vidjeli odavde kako idu kolone i kolone vozila Jugoslavenske narodne armije prema Hrvatskoj, da uništavaju tamo sela, gradove, kako smo slušali vijestima. Jugoslavenska narodna armija koju je i ovaj narod, i hrvatski, i katolički, i drugi narodi, koju je financirao, koji je dvajao stalno iz budžeta, dakle za budžet, odakle su se i školovali i oficiri, i vojska, i municija nabavljala. Tu municiju i tu pamet sada imamo protiv sebe. To je strašno. U tim i takvim okolnostima međunarodna zajednica začuđujuće reagira, o čemu svjedoči vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. U tom momentu je međunarodna zajednica stala na stranu jačega. Obespravljenima je zabranila naoružavanje da se brani. I to će vjerojatno u povijesti ostati kao jedna sramota. I ja sam protiv naoružavanja, ali moralo se braniti nejakog čovjeka. U kaosu raspada Jugoslavije, Bosna i Hercegovina, u kojoj žive 3 naroda, Srbi, Bošnjaci i Hrvati, blokirana je unutarnjim političkim suprotnostima i nema jedinstven stav oko ovih ratnih zbivanja. I ne samo da stanovnici BiH pripadaju različitim narodima, nego i različitim vjerama. Srbi su pravoslavci, Hrvati katolici, a muslimani u ovim političkim okolnostima završavaju proces formiranja vlastite nacije imenujući se Bošnjacima. Srbi u Bosni i Hercegovini uključuju se u otvorena ratna djelovanja protiv dojučerašnjih susjeda. Ne postoji zajednička obrana. Slabo naoružani civili u teritorijalnim postrojbama pokušavaju se obraniti. Politika, interesi, povijesni i drugi razlozi, rat, sve se to i uvijek prelama na leđima maloga čovjeka. U katoličkom selu Modranu, nedaleko od Derevente, 60 km od rijeke Save, žive Ana i Anto Gostinčar sa svojom djecom. Iz mira svakodnevice bačeni su u vrtlog ratnih zbivanja. Pa najteže je bilo, šta ja znam, kad je ono 31.3. kad je zapucalo na nas, tu se onda čovjek više ne znaš. Ne znaš se snaći, ne znaš šta ćeš, ne znaš kud ćeš krenuti, ne znaš ništa. A onda kad je to malo to prigrmliti prvi dan i onda eto tako. Bilo je čuvaj se granata, padale su ko kiša. A tragedija. 25.6. jednostavno osvanio je kad su moji sinovi. Jedan je bio ranjen pa je bio kod kući 24. Ali ujutru
sjeo na motor 25. rano i kaže da ja da vidim šta moj dečki radi gore kako je. I kad je vidio da linija pada, crta glavno, došao je i samo je rekao meni, mama spremaj dokumente, jer je u meni prije još rekao spremi sve one osobne stvari, nek su ti u jednoj torbi, ali ja to nisam marila. Ja sam mislila, nije to to. To se ne događa nama. Kad je on došao, tad sam shvatila da trebam ići od kuće. A nisam shvatila da idem od kuće na takav način, da se ja neću vratiti. Nije bilo ni 2 sata, ovo je sve bilo puno vojske, tenkova, nema šta nema. Svijet popuštao stoku, krave odaju, svinje odaju, kokoši, sve tu, po cesti, svukuda. I tada još ja nisam shvatila da ja odlazim od kuće. Još uvijek ja sam smatrala vratit ćemo se. Dok god nije i Bosanski Brod pao i most na Savi srušen. I kad je posljednje bilo, kad je srušena crkva u Bosanskom Brodu, Svetog Ilije crkva, kad više nisam vidjela onoga tornja, onda sam rekla sad više nema kuće. Ovo nije prvi put da su ovdašnji ljudi prisiljeni napustiti svoje ognjišta. Povijest ovih naroda protkana je snažnim međusobnim sukobima. Često su te ratove provocirale velike europske sile, nastojeći zaštititi svoje geostrateške interese. Na ovom europskom ratnom poligonu, pored stalnih gubitaka u ljudstvu i velike materijalne štete, nesagledive posljedice po budućnost zajednice nastajale su uništavanjem svjetovnih i vjerskih institucija. Katolička crkva, jedina institucija koja sudbinu ove zemlje dijeli neprekidno 13 stoljeća. Bosna se kao kršćanski prostor prvi put spominje u povijesnim izvorima još u vrijeme Solinskih sabora, 530. i 533. godine. Na ove prostore u 7. stoljeću naseljavaju se Hrvati i prihvaćaju kršćanstvo. Stoljeća koje slijede prepuna su prepletanja i sučeljavanja istočnog i zapadnog civilizacijskog kruga. Nakon crkvenog raskola, zapadna opredjeljenost crkve u Bosni je neupitna. Bosna je onaj dio katoličkog svijeta u kojem uz latinski jezik crkve supostoji i jaka tradicija bogoslužja na crkveno-slavenskom jeziku. O zapletu u mirnom razvoju katoličke crkve na ovim prostorima u srednjovjekovnoj Bosni govori profesor srednjovjekovne povijesti na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, dr. Dubravko Lovrenović. Jedna velika cezura, jedan veliki lom u povijesti katoličanstva, u povijesti katoličke crkve u Bosni i Hercegovini dešava se sredinom 13. stoljeća. To je vrijeme vrhunca moći katoličke crkve, u vrijeme 4. Lateranskog sabora 1215. To je vrijeme Inocenta III, Honorija III, vrijeme latinskog univerzalizma i postojao jedan pokušaj da se bosanska slavenska Čirilo-metodijevska biskupija glagoljaške tradicije latinizira. U nemogućnosti da tu misiju provede do kraja, dominikanski biskup Ponsa, kako bi smanjio politički utjecaj na zbivanja u crkvi 1250. sjedište biskupije izmjestio je u Đakovo, na teritoriji susjednog Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Tada se desilo to da je dio svećenstva, slavenskog svećenstva koji je ranije pripadao toj biskupiji, zapravo organizirao, rekao bih, šizmatičku biskupiju. Odšao u šizmu. Dakle, postoji diskontinuitet negdje recimo od 1250. do 1340. gotovo jedno stoljeće kada je onda u srednjovjekovnoj Bosni na sceni Franjevačka vikarija, točnije od 1339. godine, i kada zapravo počinje rekatolizacija srednjovjekovne Bosne. Crkva bosanska se pojavljuje u određenim političkim okolnostima, kao što će i njezin nestanak biti povezan s političkim zbivanjima.
Naime, prijetnja turskih osvajanja više je nego neizbježna. Sam vladar i većina feudalaca okrenula se u novim povijesnim okolnostima prema katoličkoj crkvi, tako da je šizmatička crkva bosanska izgubila svoj dotadašnji utjecaj. Prema podacima koje nalazimo u dijelu komentari Pape Pija II, zapravo humanističkog pisca Enea Silvija Picolominija, tada je 12.000 bosanskih kršćana primilo krštenje u katoličkoj crkvi. Zemlja izložena vjerskim i političkim trzavicama, ugrožena neslogom velikaša i ništavnom vojnom moći, vrlo brzo gubi svoju državnost. Gubitkom svoga suverena 1463. godine, pogibijom Stjepana Tomaševića, srednjovjekovna Bosna prestaje postojati. Osmanlijsko osvajanje na ovim prostorima uspostavlja svoju zapadnu granicu, koja se neprestano mijenja u ritmu promjenjive ratne sreće. Katolici u Bosni i Hercegovini imaju gorku sudbinu da žive na samom rubu zapada, ali s krive strane granice. S otomanskim osvajanjem dolazi i do naseljavanja pravoslavnih, na području zapadnije od Drine i Neretve. Oni naseljavaju napuštene krajeve i vrše službu graničara. U toj će se službi spletom zamršenih okolnosti nalaziti i s jedne i s druge strane granične crte u službi Otomanskog imperija i Austro-Ugarske monarhije. 5 stoljeća kasnije, potomci ovih pravoslavnih sudjeluju u agresiji potaknutoj iz Srbije i svoje dojučerašnje susjede, katolike i muslimane, primoravaju na odlazak, ekonomski, zastrašivanjem, nasiljem, ubojstvima. O stanju duha i počecima krize svjedoči elektrotehničar Marko Lukenda, u to vrijeme zaposlen u tvornici elektronike i televizora Rudi Čajevec u Banjoj Luci. Ostaje se bez posla, počinje neko skrivanje, ne želim da idem u rat, dobija se otkaz na poslu, supruga mi dobija isto također otkaz, bez obzira što je bila trudna u to vrijeme i ostaje se onda, tako da kažem, bez onih osnovnih uvjeta za život. Jednostavno nestaje tu vremenom kako se razvija situacija, nestaje tu i novca za život, nestaje namirnica, nestaje struje. Recimo sam period prije što ćemo mi otići, mi smo imali 43 dana, to mi je ostalo u sjećanju, bez struje smo bili, recimo. Onda nestanak vode dobrim dijelom i tu. Jedno jutro, ja se sjećam nakon mise, radni dan je bio tu u kapelici svojoj, pola 8, sestra vice sporte, sve biskupe, puno dvorište ljudi, budi Bog samo kakvi ljudi. Ja došao do ima nekoliko stotina ljudi, muškaraca i žena, biskupe. Mi smo došli u naše poduzeća i ne možemo unutra. Stoji vojnik na kapi i puškom marš ubijam. Pa kako, šta je sad to? Šta se ovo događa? Vremenom to dolazilo do ubistava, čujete tamo je ubijen jedan čovjek, tamo drugi, tamo treći. Onda je počelo naglo da se osipa, ušao je neki nemir u narod, počelo je da ljudi odlaze van Banja Luke. U početku opet su se vjerovali da će to biti kratkog daha, da će to brzo proći. Neki su, jedan mali procenat ljudi je mijenjao svoju imovinu u tom trenutku, a kako je vrijeme odmicalo, onda je to poslije došlo do opšteg nekoga poremećaja, da tako kažem, nešto što je za mene neprirodno. Daleko od bojišta, u pozadini, otvoreno se ide na potpuno uništavanje nesrpskog pučanstva. Otvaraju se logori, vrši se otvoreno nasilje, počinju prva masovna ubojstva civila. O jednom takvom svjedoči župnik u Staroj Rijeci, don Iljo Arlović. 23. srpnja 1992. godine došlo su ujutro rano vojska s kamionima, tenkovima na ovo područje i tada su sve muške osobe, 106 župljana i župnika, dotično mene, odveli su u logor Krins kod Sanskog mosta, gdje smo doživjeli velika maltretiranja iz dana u dan, ali tuko mi je to bilo teško ni podnositi, iako sam ja svaki dan primao po 300 udaraca palicom, igrali su kolo po meni, isprebijali su sve u meni, možemo reći, tada sam imao oštećenu i plućne maramice bile su obe naprsle, 7 rebara polomljeno, pršljen mi je bio razbijen. Gore filijalu Briševo, gdje su crkvu spalili,
Tamo su 24. 25. srpnja 1992. 67 osoba u jednom danu pobili od 75 do 14 godina starosti. Čak je bilo i djece i žena. Kad sam to čuo u logoru, to mi je bilo teže, već sve one moje batne koje sam imao tatiranje koje sam tamo doživio. U strahotnu ozračju nasilja, uhićivanja, bezakonja, ubojstava, ubijen je i prvi svećenik u Banjalučkoj biskupiji, don Ivan Grgić. O tome svjedoči njegov dugogodišnji prijatelj, tadašnji biskupov tajnik don Ivica Božinović. Biskup se tog dana spremao na put i netko nam je javio u ordinarijat da nema župnika. I sjećam se da sam cijeli dan bio doslovno na telefonu i navečer sam uspio dobiti policiju u Ljubiji i rekao sam, skoro citiram, zovem zbog našeg nestalog župnika. S druge strane mi je policajac tako drsko odgovorio, nije on nestao ni ubijen. Tada sam opet s biskupom otišao na sprovod i onda su ovu crkvu ovdje minirali i tražili su vjerojatno i mene da i mene ubiju. I vjerojatno bio ubijen, eto, nažalost tako moram reći da me smrt mojega kolege, mladog svećenika iz Ravske, Ivana Grgića, spasila. U razgovoru sa mnogim razgovorima ja sam uporno tražio kontakte sa predstavnicima vlasti, lokalnih vlasti i onima viših vlasti koji su tu bili, vlasti sa oružjem u rukama naravski. Ali ja nisam bježao od njega, dapače, što radite, zašto ubijate, zašto tjerate, zašto masakrirate, zašto palite kuće, zašto ste mi uništili crkvu. A ciljano u prvom redu, poglavito, daleko više nego sve ostale kuće se uništavane crkve. Od početka rata su crkve rušene. Ne samo u Banja Luci, Banja Luka je ostavljena kao zadnji dio, nego oko Banja Luke u drugim općinama. Ima 14-15 općina gdje su mi crkve sve im uništene. Jedne su meni rekli, kao da razgovaramo kako ćemo kao popiti. Mi, biskupe, znademo da vi katolici jako puno držite do svojih crkava. Da je crkva srce vašeg zajedništva. I ako vam razrušimo srce, onda ćemo razrušiti vaše zajedništvo. Vi morate ići, to je plan. I zato rušimo tamo gdje je najosjetljivije. I ja sam stvarno to doživio, svaki puta kad bi čuo, a bilo je dana kad su dvije crkve, odnosno noći kad su dvije crkve ili tri rušene, pa bi ja išao bilo je strašna drama dok se dođe do te crkve, jer bilo je putu puno prepreka preći i barikara i budalesanja i ljudi je naoružani i svašta nešto i bilo je šikaniranja i svega, ali pustimo sad to, nego sam doživljavao naše vjernike da su bili puno više slomljeni kad im je crkva bila srušena, njeva župska, nego njihova vlastita kuća. I govorili su mi u jednom izdvajanju, u očaju, nema biskupe više nade, gotovo je, da je cijelo selo naše spaljeno, da je cijela župa spaljena, a crkva ostala, mi bismo se nadali. A ovako nema nade. Ali kad su vjernici ipak ostajali, unatoč takvim dramama, jer su svećenici uz njih ostajali, onda su počeli ubijati svećenike. Moje 8 župnika ubijeno samo zato što su ostajali sa vjernicima, što su ih tješili, što su ih poticali na molitvu. U kaosu rata, nereda i vojničke samovolje, ni biskup nije bio daleko od smrti. Providnost je ipak bila na njegovoj strani. Sjećam se, biskup i ja smo išli iz Vrbanjaca jedan puta i htjeli smo ući u župni dvor u Kotorvarošu. Međutim, odmah iza nas je stalo jedno civilno vozilo, unutra su bili vojnici, ja sam vidio da su pijani. Kako je bila uska kapija, ja nisam mogao ući našim autom, a on viče, taj vojnik iz auta, nemoj ga ogrebati, treba će meni. Ja sam odmah znao kud to vodi, došao je taj vojnik, ja otvaram staklo, on uzme naše dokumente, gledao biskupa u reverendi i kaže, otkud ti ovdje arane? Meni je sve bilo jasno i kaže, vozi za nama. Ja sam na svu sreću njemu istrgao dokumente iz ruke i htio sam bježati, međutim nismo mogli, popriječili su nam auto. I onda smo se vozili ka Banja Luci iz centra Kotorvaroša i tamo gdje su sada tvornice, a bila i tada samo napuštena, je bila Jelšigrad, tu su htjeli da mi pokazivali rukom za nama. Oni su vozili ispred nas. U tom momentu, na svu sreću, ja sam uspio 1 metar pobjeći na njivu,
auto održao na cesti i pobjegli smo na punkt policijski. Oni se nisu snašli, nisu nadali da ćemo mi bježati. Policija ih poslije zaustavila, legitimirala i tako. Nije im ništa, naravno, ali eto, mi smo se nekako spasli. A poslije smo čuli, biskup mi priča da je jedan od policajaca s punkta rekao: biskupe, oni što su vas dvojicu progonili, svi su poginuli. I on je tako nekako rekao: ima Boga tamo da je ko miš. Naravno da mi ne radujemo se ničijoj smrti. To su bili pijani ljudi, ali mislim da su nas uspjeli dovući u tvornicu da mi živi više iz nje ne bi ni izašli. Njima je trebao auto, a nas dvojica smo jednako nevažni tu. Sarajevo, ratna 1992. i 1993. Već toliko puta ispričana priča, ali nikada do kraja izrečena. Pa ja moram reći da nerado vraćam film, jer moja unutarnja katarza je još i ona traje. Ja sam svjedok previše mrtvih, previše krvi, previše suza, previše mržnje. Jedna od mojih osobnih poteškoća jest kad sam nemoćan bio da ljudima pomognem. Što me posebno zabolilo kad sam vidio kako je malo čovjek vrijedi. To su bili bolni trenuci koje sam ja psihički morao dugo moliti da nadiđem, a onda možda što sam doživio kao najizazovniji trenutak u tim danima mraka nositi svjetlo nade. Ono se ne može nositi iz ljudske sposobnosti, jer onda ispadem lažac. I jedno se samo može nositi iz duha vjere i zato sam puno morao moliti. Možda najpotresniji trenutak koji neću nikada izbrisati bio je za vreme rata, kada sam se našao blizu gdje je granata pala, kad je trebalo tu priskočiti i tako, i kad sam vidio jednu sliku da je, teško mi je govoriti o tome, da je jedan čovjek podigao dijete, vjerojatno bila je rana vruća i to je dijete ostalo bez noge i dijete vjerojatno nije osjetilo bolu. I tad je to dijete reklo: Čiko, zaboravio si moju nogu. Ja i danas ne mogu govoriti o toj slici bez unutarnje traume, jer tada sam vidio 16 ljudi mrtvi i toliko ranjeni. I danas kad se sjetim te slike, za mene to je jedna od najteže slika u životu što sam vidio u ovom ratu. Unatoč svemu, katolička crkva u Bosni i Hercegovini živi. Nadbiskup Vrhbosanski Vinko Puljić postao je kardinalom katoličke crkve. To je priznanje crkvi koja trpi. Nakon toga ja sam dobio jedno auto za nadbiskupiju, jedno bolnička kola i sada smo s tim kolima došli u Sarajevo. Putovali smo preko Igmana noćnim putem. Jasno, htio sam da se ne zna, međutim neko je to već javio preko radija: kardinal novi putuje u Sarajevo. A ja slušam to u autu, će me sada reko upucati. I onda smo izvadili osigurače iz auta da bez svjetala siđemo. Jasno, koji puta sam morao izići ispred auta bijelom krpom, pokazivati gdje je put, jer je bio to noćno vrijeme. Onda sam putujući od ozgo niz Igman u sebi ovako pomislio: moj sveti oče, da vidiš svoga najmlađeg kardinala kako ulazi u svoju biskupiju kao kakav lopov po noći. Skriven tamom, maglom, u Bosnu se vraća njezin biskup kako bi bio sa svojim narodom u ovim teškim trenucima. Upravo kao što su u doba turske vladavine
u ova područja stizali biskupi i u tajnosti služili svetu misu i vršili obrede krizme i popis katoličkog puka. U to tursko doba katolička crkva u Bosni i Hercegovini suočena je sa stalnim optužbama za špijunažu u ime Vatikana, Beča ili Pešte, jer je njezino upravno središte izvan Osmanlijskog carstva. Pravoslavna crkva je upravno središte imala unutar carstva. Ova manje sumnjiva, povlaštenija pozicija znala se iskoristiti preuzimanjem crkvenih dobara i vjernika. Jedini dokument koji je donekle jamčio slobodu rada Franjevcima Bosne Srebrene bila je Ahdnama, koju je isposlovao provincijal Franjevačke redodržave fra Anđeo Zvizdović. Sadržaj Ahdname govori da Mehmed el Fatih daje zapravo bosanskim Franjevcima slobodu njihovog pastoralnog djelovanja. To je dakle ugrubo uzevši. I on njima garantira imovinu, garantira život i Franjevci su se kasnije jako mnogo puta pozivali upravo na tu Ahdnamu u vremenima kada su bili ugroženi na razne načine. To je sasvim sigurno u tim okolnostima bio vrhunac koji je mogla jedna država pružiti jednoj etničkoj i vjerskoj skupini. Početak osmanlijske vladavine nije pratilo neobuzdano nasilje. Carstvo se htjelo pokazati u svojoj veličini kao organizirana vojna moć i država s jasnim stavovima tolerancije prema drugim vjerama. Način islamizacije se poticao ekonomskim privilegijama za pripadnike islama. Tako je pravo na zadržavanje zemlje bosanskih i hercegovačkih velikaša bilo povezano s prijelazom na islam. Otvoreno nasilje nad podanicima je počelo tek poslije prvih velikih poraza turske vojske na obližnjim bojištima i imalo je karakter incidenta, da bi te kasnije postalo uobičajenom praksom. Sve tamo do 1522. 2., 3., 4. godine nema zvaničnih progona, vjerskih progona. Od tada počinje epoha vjerskih progona. Vi imate, kroz dokumente možete to pratiti. Katolici Bosne i Hercegovine uvlačeni su u neprestanak krvava zbivanja na granici carstva. Vrlo često žrtve su osvete za ratne neuspjehe. Na poseban način Bosnu i Hercegovinu i katolike u njoj uzdrmali su bečki ratovi i prodor Eugena Savojskoga i s njim iznevjerena nada konačnog oslobođenja. Sve do vremena Eugena Savojskog u Bosni i Hercegovini, odnosno u Osmanskoj Bosni, postoji prilično jako katoličko poslovno građanstvo. Tek pohod Eugena Savojskog, onaj splet okolnosti i silan onaj egzodus bosanskih katolika je zapravo uništio taj građanski sloj kod bosanskih katolika i uslovio zapravo da u 18. stoljeće katolička crkva i katolici, dakle bosanski katolici, uđu potpuno kao jedan, rekao bi, potpuno devastiran etnos. Od crkve su ostale samo 3 samostana, dakle to su bili ostaci ostataka i čitavo to 18. stoljeće je zapravo bilo stoljeće mučnog, teškog, polaganog oporavka i ponovnog, rekao bih, podizanja iz mrtvih. Stupovi opstanka u to nemirno vrijeme bili su bosanski fratri. Izloženi stalnom turskom teroru, nasilnom obiranju svakojakih poreza i pljački, ujaci, kako ih vjernici od milja zovu, čuvaju unatoč svemu kontinuitet katoličke crkve. Zajedno s narodom trpjeli su teror, sušne godine, neimaštinu, bolesti, pa čak i kugu. Jedini brinu o zdravlju svojih vjernika, o zdravlju duše i tijela. Drugih liječnika nema. Ostati otrpjeti gnjev Turaka, otići i napustiti rodni kraj, nastaniti se na slobodnim prostorima i organizirati život u slobodi, fratri su uvijek u srcu zbivanja. Tako su 1687. godine katolici Rame, njih više od 10.000, predvođeni svojim gvardijanom fra Pavlom Vučkovićem, noseći čudotvornu sliku Majke Božje, zauvijek napustili svoju dolinu i nastanili se u Cetinskoj krajini, kojom je u to vrijeme vladala Mletačka republika. Pa ipak uvijek je nešto vuklo one povučene kaotičnim zbivanjima
da se vrate po smirivanju pridika. To je Bosna i život katolika u njoj, i povijesna sudba se poigrala i još jednom pred nju stavlja isti izazov. I kreću u najnovijem poraću prognani gostinčari na put povratka. Kad sam prvi puta 99. godine krenula iz Slavonskog Broda, mislim iz Bosanskog Broda, prema Plehanu i prema svojoj kući, 1000 puta sam rekla zašto. Zašto je bio rat? Zašto tolika pustinja? Zašto toliko sve mrtvo? Nikoga nema. E onda kad sam došla ovdje na ovo moje dvorište, tad je nešto drugo progovorilo, kao da je ta moja pustinja meni rekla, a zašto ne učiniš nešto? Kad smo došli tu, ja sam odmah po noći tamo sanjao o Modranu, kako bi ja to čistio, kako bi ja išao vamo nazad i počeo sam ja o tome maštati. Govoriti, hoću ja ići u Modran. I tako smo mi dolazili svaki dan tu, ja i žena i sin, i pomalo čistili. Prvi dan smo se prosjekli ispod kuće do na prag i onda je Ana očistila na pragu, iskuvala nam kavu na blokovima tu i na nekom limu i da popijemo kavu na pragu. Nakon svih ratnih stradanja, iskušenja, prognanstava, crkva i vjernici traže putove obnove. Mogućnosti da se i u uništenim ognjištima izgradi novi život. Ovo je crkva koja ima iskustvo bremenite povijesti. Uvijek u posebnim okolnostima, izložena nasilju, uspostavlja odnos s drugima i drugačijima. Uvijek u nemogućoj misiji, tako je povijest kušala njezinu snagu. Ali u povijesti bilo je i onih manje mučnih vremena. Nakon Otomanskog imperija dolazi vrijeme austro-ugarskog upravljanja ovom zemljom. Pogledajte ova lica, pogledajte ove perčine, pogledajte ove fizionomije, nošnje. To je stanje u kojem bosanski katolicizam, bosansko katolištvo, bosanska katolička populacija dočekuje Austriju, koja dolazi tu poslije Berlinskog kongresa 1878. i uspostavu redovite crkvene hijerarhije. Upravo je jedna mala redovnička zajednica svojim dolaskom u okolici Banja Luke bila vjesnik boljih vremena. Sredinom 19. stoljeća trapistički monah Franz Faner zajedno s 5 svoje braće utemeljuje benediktinski samostan. U svoj samostan oni vjerni vlastitom načelu ora et labora, moli i radi, preporađuju život mjesnog puka. Samostan Marija Zvijezda postaje svjetionik vjere, kulture i svakovrsnog napretka. Prvi otvaraju sirotište za napuštenu djecu, utemeljuju osnovnu školu i zanatske radionice. Prvu hidrocentralu u Bosni i Hercegovini grade upravo banjalučki trapisti. Njihovi proizvodi sir i pivo postaju zaštitni znak grada Banja Luke. Po završetku Prvog svjetskog rata na ruševinama Austro-Ugarske monarhije izrasta zajednička država Srba, Hrvata i Slovenaca, Kraljevina Jugoslavija. Vrlo brzo, neznatno brojnija srpska većina želeći ostvariti dominaciju, ukida ustav i uvodi diktaturu. Kraj idile o ravnopravnosti u zajedničkoj državi i svih ideala u vezi s njom ubojstvo je hrvatskih političara u tadašnjem parlamentu i među njima hrvatskog političkog vođe Stjepana Radića. Katolička crkva dijeli sudbinu Hrvata u toj državnoj tvorevini. Njih dominantna srpska pravoslavna većina drži najvećim neprijateljima Kraljevine Jugoslavije. Sva silina mržnje stvorena u neravnopravnom suživotu naroda u staroj Jugoslaviji očitovala se u Drugom svjetskom ratu. Strahote međusobnog uništavanja naroda i zamršene međunarodne političke odnose koristi Komunistička partija Jugoslavije i u završnici rata pojavljuje se kao njegov neupitni pobjednik. Uspostavom komunističke Jugoslavije njezini ideolozi zapovijedaju uklanjanje svih onih koji drugačije misle. Osobitu revnost komunisti pokazuju u progonu svećenika katoličke crkve i katolika uopće. U Bosni i Hercegovini ubijeno je u Drugom svjetskom ratu
većim dijelom u prvim danima poraća, 207 svećenika, što je činilo polovicu ukupnog svećenstva. U veljači 1945. na Širokom brijegu ubijeno je 30 svećenika i redovnika. Uhvaćeni i mučeni, stjerani su u sklonište, masakrirani i spaljeni. Ništa u tim danima nije bilo pošteđeno, od knjižnice do matičnih knjiga. Još jednom opstanak katoličke crkve na ovim prostorima činio se nemogućom misijom. Približavanje komunističke Jugoslavije zapadu prisililo je komuniste na uspostavu specifične tolerancije vjerskih sloboda. Ateizacija društva poticala se gospodarskim povlasticama za ateiste, članove partije. Njoj su bile izložene sve vjerske zajednice. Katolička crkva svojim iskustvom s raznim oblicima pritiska i čvrstom vjerom svojih vjernika najuspješnije se uspijeva oprijeti ateizaciji. Diskriminacija vjernika trajnog je karaktera. Crkva katolička izrasla iz krvi mučenika, traži i pronalazi putove djelovanja u tim i takvim okolnostima. Ovo je živa crkva, crkva zvanja, crkva uskrsne nade. Ovdje je se i redovno išlo u crkvu, redovno sve se krstilo, vjenčavalo, niko ni ovdje u našem reonu, nijedno dijete nije bilo nekršteno, brak nevjenčan, toga nije bilo. Kod nas je bilo ono isključivo Bogu okrenuto. Ako Bog dadne, imat ćeš sve. Ako ti Bog ne bude dao, džaba ti od svega, neš imat ništa. Iz očuvane dominacije srpske većine u ateiziranoj diplomaciji, vojsci i upravi u trenutku raspada Jugoslavije niče pokušaj ostvarenja ideje o velikoj Srbiji. Samo tako neke su stvari shvatljive, jer ovaj zločin koji se događa ne niče iz suprotstavljenosti religija, nego iz ogoljene duše, uništene bezboštvom. Ja sam u jednom razgovoru s gospodinom Vladikom ovdje rekao: dragi Vladika, ja ne znam kako se vi osjećate u svojoj koži, ali ja mislim da bi bio strašno nesretan da sam na vašem mjestu. Oni ljudi koji su prije rata bili i protiv vas i protiv nas, protiv crkve, protiv religije, protiv vjere, protiv svega vjerskoga, kao komunisti zakleti, preko noći sada su postali glavni branitelji pravoslavne crkve. Na svim televizijama, na svim radima, sad su jedanput oni branitelji pravoslavne. Završnica rata i veliko finale bezumlja. Mi smo imali doista krvavi svibanj 90, 95. Pa onda sve te ljetne mjesece do potpunog izgona. To je vrijeme rušenja Petićevaškog samostana, rušenja ovog svetišta u kojem sad jesmo. To je vrijeme rušenja crkve u Tarenu, filijalne crkve u Vujnovićima. Dakle, cijeli niz crkava, ljudskih života je upravo tada stradao. Recimo u svibnju 95. ja sam tvrdio, ja sam to tako osjećao, u zraku se mogla mržnja sjeći kao želatina. To je nevjerojatno, to se ne može se to, ja to više nikad nisam poslije tako snažno osjetio i ne može čovjek vjerovati da toga ima. U kaosu tjeskobe, nasilja i patnje, nigdje glasa razuma. Vrlo rijetko, kroz 3 godine možemo nabrojati par vrlo tihih glasova jednog i drugog intelektualca koji se usudio nešto reći, i to je za nas bilo takav melem na otvorenu ranu koja je strašno pekla i krvarila. Nakon rata će meni doći 2 ili 3 dekana fakulteta naših i da me nešto zamole, to. Ja njih pitam: pa dragi prijatelji, gdje ste prije? Kako vas cijelo vrijeme rata nema? I onda meni kažu: biskupe, bio je život, bila je glava vrlo jeftina. Ja rekao: čija je glava bila jeftina?
Ja vrlo dobro znam kako je glava bila jeftina. Za šteku cigareta se spašavao ili ubijao život. Bila je glava jeftina zato što ste vi se povukli, što vi niste imali dovoljno kuraže da svoje glave također dignete u obranu čovjeka, njegovog dostojanstva, njegovoga prava na osnovna ljudska prava i slobode, među kojima je pravo na život neupitno pravo. Zašto ste šutili? To je strašan grijeh pred povješću. Pred povješću ovih naroda, ovih ljudi, pred povješću naše generacije. U kaosu rata razni prijedlozi mirovnih rješenja otvaraju različite političke perspektive. Na sveužem prostoru na kojem još uvijek egzistiraju, snage obrane dijele se u dvije nacionalne vojske, hrvatsku i bošnjačku. Dolazi do prvih međusobnih čarki i ono što je bilo agresijom i obranom postaje rat. Svih sa svima. Siloviti sukob dvaju dojučerašnjih saveznika trajao je nešto više od godinu dana, bez pobijeđenog i pobjednika, uz ogromne ljudske i materijalne žrtve. I unatoč svim tim strahotnim okolnostima, crkva se okuplja, djeluje, nada se. To je već bila 95. kad je većina naših ljudi otišla katolika. Mi smo tada zaključali u biti. Nismo zaključali našu kapiju, ali ovako smo je malo škrinuli, ljudi su prolazili, malo je ljudi bilo. Bio je blagoslov kuća po Banji Luci, ja sam išao blagoslov kuće sam, nije bilo ni popisa tada, nismo mi znali ni ko je otišao, ni ko je ostao, nego nagađaš po starim popisima, pa onda negdje dođeš, naletiš na policiju, pa onda jure za tobom. Pa negdje naletiš na nekoga koji je istirao neku staru baku, on ide traži pištolj, onda opet bježiš. I tako dođe se u jednu kuću i sad ima li još netko od naših tu? Jer nema ja pojma kud dalje. Onda oni, ostao je taj i taj. Onda svojim nekakvim signalima oni jave da ću ja doći. A onda od tih, ali to je trajalo mjesec i pol dana. Onda ja više nisam mogao izdržati. Uspješna obrana Republike Hrvatske, dugotrajni međunarodni pritisak na Srbiju, Washingtonski mir između Hrvata i Bošnjaka, prvi veliki srpski porazi, sve jači međunarodni pritisak za uspostavu mira. I rat prestaje Dejtonskim mirovnim sporazumom koji je podijelio zemlju na dva entiteta, Republiku Srpsku i Federaciju od 10 kantona. Jednu nigdje viđenu upravnu strukturu, zemlju nepravednu i neprihvatljivu. U moru tjeskobe jedna radosna vijest. Dolazak pape Ivana Pavla II. U pastoralni posjet napaćenoj zemlji. Tad mi je bilo jasno da će međunarodna zajednica zaigrati svoje kolo. Tada je gospodin Carl Bildt kao visoki predstavnik na samom aerodromu, na zračnoj luci, kada je već sletio ili slijeće avion s papom, govori, mi smo odlučili da papa ide u Sarajevo helikopterom. Rekao, dragi gospodine, ja sam svjestan da on neće ići, mi idemo zemnim hodom, cestom, a zapamtite, papu ni biskupa ne možete ubiti. Ako ovo ubijete, drugi će doći. Ako mene ubijete, drugi će doći, bez brige. Možete ubiti Vinka ili Ivana Pavla II, ali papu ne možete. Bio je ljut na tu moju izjavu, ali ja sam tada brže bolje kontaktirao sa vezom, sa zrakoplovom i oni su rekli prihvaćamo, idemo kolima. Tako da je bilo to jedno vrlo dirljivo putovanje. Jasno, ja mislim da u životu neće biti blaženiji kao što sam tada bio. Katolička crkva dočekala je konačno jedan časak radosti i nakon toliko ratnih strahota i porođenih boli povratka. Još jednom na ispitu povijesti, svećenici Katoličke crkve vlastitim primjerom utiru put i hrabre sve one koji razmišljaju o povratku. Da nije samostalno bilo, da nije svećenik se vratio, ja vjerujem da se nikad ne vratio. To je bio glavni osnov da se neko vrati od Hrvata. Prvo je na Plehan došao onaj Fra Ivanić Urić i došli s njime 2-3 čovjeka odmah. I tako onda su mi počeli jedan po jedan, počelo nas vući. To je naš rodni kraj, to je tam
Ovdje su naša pluća postala i počela disati i tu im je najdraže i najljepše. I nisu samo starci povučeni nostalgijom oni koji se vraćaju u ovu zemlju. Mladi ljudi odrasli daleko od svoje domovine također žele povratak. Pored toga što im se ničim ne jamči sigurnost za njih i njihove obitelji, najveći problem je kako se zaposliti. Pa ipak nešto je jače od strahova i nemogućnosti. Za doktoricu Spomenku Paurević, zov rodnog ognjišta i Gospe Konđilske bio je jači od egzistencijalne nesigurnosti i straha. Nakon 11 godina života u progonstvu, odlučila je oživjeti zgarište rodne kuće i vratiti se u svoju Komušinu. Vijesti iz Komušne koje su stizale nisu bile nimalo optimistične. Rečeno je da je pala, da nema žive duše, da je sve strušeno, da je uništeno. U ono malo kuća što je ostalo, da su se naselili Srbi iz Blatnice, iz Mladikovina i iz drugih mjesta, da su čak od kuća napravili štale, od crkve napravili štalu, što se kasnije pokazalo i istinom. Ono što je u svemu tome, znači, ma koliko bile pesimistične te vijesti, mene hrabrilo, je to što je u meni bila živa želja i živa vjera da ću se vratiti. To je mene održavalo u životu. Nijednog trenutka nisam vidjela neko drugo mjesto gdje bih ja mogla započeti život. Ja sam se vratila u Teslić, znači u Dom zdravlja, radit 2003. godine. Od 1999. do tada sam radila u Žepču. Većina ljudi je na to gledala veoma skeptično. Govorili su mi da sam luđak, da to nije nimalo u redu. Krenuli su od materijalnih stvari, plaća je bila za 2/3 niža nego što je bila u Žepču. Međutim, ja sam čvrsto odlučila da bez obzira na materijalnu dobit dođem ovdje i živim. Na ulicama Žepča, gradića smještenog 100 kilometara sjeverno od Sarajeva, ratna razaranja su još uvijek vidljiva. Iako su Hrvati katolici u ovoj enklavi uspjeli, zahvaljujući nadljudskim herojstvima, obraniti svoje domove, mnogi od njih uslijed nedostatka posla, političke nesigurnosti, stalnih pokušaja bošnjačke većine da im ukine školovanje djece na materinskom jeziku, napuštaju rodni kraj. To stvara osjećaj obespravljenosti i beznađa, čak i u onim dijelovima BiH u kojima su Hrvati neupitna većina. Katolička crkva upozorava na ovu nepravdu, prosvjeduje i diže glas, kao što bez kompleksa govori o nekim poraznim činjenicama međunarodnog upravljanja ovom zemljom. Međunarodna zajednica ne daje dovoljnu podršku za povratak, posebno u Republiku Srpsku, a u taj dio Dejtonske tvorevine trebalo se vratiti oko 220.000 katolika. A sa onima koji su ostali u ratu i koji su se vratili, evo dok sad govorim, svega ih ima 12.000. Sad se pitam gdje je ta potpora koja je trebala pomoći Hrvatima, katolicima da se vrate. Znakovita je i uloga međunarodnih islamskih ekstremnih krugova koji ratna zbivanja i genocid počinjen nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini koriste kao plodno tlo za radikalizaciju bosansko-hercegovačkog islama. Vjerski fanatizam koji su u ratu na ove prostore donijeli džihad, dragovoljci sa Srednjeg istoka i Saudijske Arabije, narušio je već ratom nagriženo međusobno povjerenje između katolika i muslimana. Ubojstvo 8 hrvatskih povratnika u središnjoj Bosni tijekom 1997. i 1998. godine dio su trajnog osjećaja terora i neizvjesnosti. Bosansko-hercegovačka javnost s nepodijeljenim zgražanjem osudila je stravično ubojstvo konjičke obitelji Anđelić, koji je na sam Božić 2002. godine ponesen vjerskim fanatizmom počinio vehabija Muamer Topalović.
Sva ova događanja odražavaju se i na odnose unutar islamske zajednice BiH. U sukobu je dosadašnje bosansko-hercegovačko poimanje islama i pojava njegovih radikalnih struja. Dr. Adnan Silajđić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, pojašnjava korijene ovog sukoba. To, da kažem, blago radikaliziranje islama nema nikakve veze sa nemuslimanima. Naprosto je riječ je o jednom čisto teorijskom, tumačenskom razračunavanju unutar muslimanskog korpusa. Ukoliko bi, recimo, ne daj Bože, prevladala ova, da kažem, retrogradna filozofija islamskog razumijevanja historije i svijeta čovjeka, onda bi se u nekim drugim fazama apsolutno to moglo negativno reperkutirati i na nemuslimane, dakle kršćane, židove i tako dalje. Međutim, apsolutno to nema šansi. Jer je takva retrogradna zapravo filozofija, ona nema šansi, jer ona nije u stanju artikulirati puteve modernosti muslimanima u Bosni i širom svijeta. Novi početak i novi život nakon ratnih trauma u Bosni i Hercegovini sanjaju sve religije i svi narodi. Treba iznova graditi međusobno povjerenje. Iguman manastira u Žitomisliću, Danilo Pavlović, kaže: I svaki hrišćanin treba da ima barem nastrojenje duše takvo da žali zbog toga što je crkva podeljena i da teži jedinstvu. Naravno, mi u svom vremenu ne možemo puno učiniti. I možda nećemo učiniti ništa, ali ćemo učiniti mnogo ako ovo budemo projavljivali stalno, svakog trenutka. Ja sam zamolio da moramo oprostiti. Ja sam stvarno da može čovjek to zaboraviti tako jednostavno, ni ovi župljani, ni vjernici, ali moramo ići naprijed, izgrađivati ovo sad koliko možemo podizati, da možemo donekle živjeti i preživljavati. Ovo zove preživljavane. Ja kao imam 55 obitelji, a to mogu reći 55 dimova. Tu većina mako se vratio, to je stare stanovništvo. Imam 20 kuća gdje je pojedinačna osoba 70 godina pa dalje. Prošle godine sam 4 kuće zatvorio, kako umre, tako kuća zaključa. Ove godine umrlo jedno, već je kuća zaključana. Tako da perspektiva ove župe, možda ovi 5-6 mlađi obitelji koji imaju nešto djece, a inače meni se čini da će u Banjalučkoj biskupiji kao na ovoj župi, tako i mnogim župama jednostavno Hrvata, možemo reći, nestati. Nas nema ovdje, nas nema. Nama se ne dozvoljava se da budemo ovdje. Ne dozvoljava se katoličkoj crkvi da ona ovdje bude. Nema. Dakle, ako ja vam kažem sada da samo 5% vjernika od broja predvrtnoga mojih vjernika sada postoji u biskupiji 10 godina, 17 godina nakon rata. Shvaćate vi šta to znači? To je ono što mi je čovjek rekao davno prije rata. Biskupe, odlučeno je da vaše biskupije ne bude. Kušana svim nedaćama, progonjena i mučena katolička crkva u Bosni i Hercegovini uspijeva opstati. Čvrstom vjerom i pouzdanjem u Boga, njezini su vjernici stoljećima otklanjali sve kušnje i ostajali vjerni Kristu, vjerujući da svojom žrtvom slijede njegov put. Uvjereni da tom ustrajnošću u vlastitoj vjeri čuvaju samu srž vlastitoga bića. A crkva katolička, kao i uvijek tijekom mučeničke povijesti na ovim prostorima i u ovim najnovijim bezumnim vremenima, vjeruje u snagu molitve i Božju providnost. Uvjerena u svoje poslanje, osniva prvi samostan sestara karmeličanki u Sarajevu. Ni 2007. ne protiče mirno. U Banjalučkoj okolici ubijen je hrvatski povratnik Ivo Bartulović. Pljačka ili politički motivirani teror. Domaći mediji šute. Šutnja upozorava. Bosna i Hercegovina, 1000 pitanja i nijemi odgovori. A ipak, usprkos svemu, Spomenka želi gledati u budućnost. Za 10 godina
ja sebe vidim opet ovdje, na ovim prostorima. Mislim da sam se dobro inkorporirala, dobro ukorijenila i da me se neće tako lako pomjeriti s ovog mjesta. Namjeravam urediti svoj životni prostor još onako kako to treba, kako meni odgovara. Namjeravam završiti specijalizaciju. Sve je u Božjim rukama, možda oformiti i obitelj, evo i ostati tu. Unatoč svim nevoljama, to je još uvijek živa crkva jake vjere. O tome svjedoči ozračje pred svetkovinu Velike Gospe na Širokome Brijegu. Onom istom Širokom Brijegu na kojemu su godine 1945. na završetku rata komunistički egzekutori masakrirali, strijeljali, spalili svećenike i redovnike s ciljem da se kršćanstvo zatre. Nisu znali, krv mučenika sjeme je novih kršćana. Blagoslovi sive krše, čuvaj vjeru nam Otaca i svud neka sunce sjaje, naša mladost kukoraca. Blagoslovi sive krše, čuvaj vjeru nam Otaca i svud neka sunce sjaje.